Dakle, Milanović koristi ovdje jednu temu prezdija, što naravno javnost ne treba i nije trebala znati na ovakav način, ali evo uspio tu, recimo, čak bih ja rekao, malo i nagrditi odnose sa našim saveznicima, što konačno se ne radi prvi puta. On je to radio isto tako i sa našim drugim saveznicima, partnerima, pa vidite, u konačnici ovo vezano za povučne aktivnosti u Ukrajini, što je učinio svojom represijom prema pojedinim saborskim zastupnicima, sve da se odluka ne izglasa pod izgovorom da to nisu humanitarne aktivnosti. A kad uzmete sva četiri modula koje se treba dogoditi po pitanju treninga, nema apsolutno ništa loše za Hrvatsko, za hrvatsko vojsko, nego samo korisno. I u konačnici, tada još uvijek vjerojatno nije shvatio da je učinio loše vojsci, ali isto tako ono što je bila želja glavnog stožera, to su tri modula u kojima će Hrvatska vojska sudjelovati kao EU članica.